Hrvatsku. Ovdje danas u subotu u našem glavnom gradu Zagrebu na Trgu Bana Jelačića. Reći ćemo nešto o programu Prava i pravde za ove izbore za Europski parlament. Htio bih početi sa evo jednom zanimljivošću, da je Briselski list, zapravo je on američki originalno, ali eto, Briselski politik, jedan od najutjecajnijih zasigurno proglasio je gospodina kolegu Kolakušića kao onoga koji najviše glasa protiv, a ja sam odmah nakon njega. Zašto smo mi toliko glasali protiv Europskog parlamentu, a proveli smo desetke tisuća glasova? Zato što je jako mnogo tih zakona, odluka, rezolucija, direktiva, uredbi, ide protiv interesa Republike. Znači, naš program temelji se na suverenizmu, na slobodi, na antiglobalizmu. Znači, mi ne smatramo da treba postojati jedna svjetska vlada, da se sve politike trebaju donositi iz jednog centra, kao što oni to pokušavaju napraviti. Mi smatramo da svaka zemlja, bila to Hrvatska, Francuska, Bolivija, Južnoafrička Republika, treba donositi za sebe zakone, svoja pravila, onako kako narod izabere predstavnike, predsjednika, premijera, već koga. To je suverenizam. A onda, unutar Europe, suverene države trebaju naravno surađivati, trgovati. Ako postoji nešto što se može najbolje riješiti zajedno, da pače, idemo onda donijeti zajedničku nekakvu rezoluciju, da svi recimo uskladimo vozačke dozvole ili putovnice i tako dalje. Što se tiče suverenizma i hrvatske državnosti, evo 30. nam je bio dan državnosti, hrvatska državnost je danas ugrožena, jer je u proceduri Europskog parlamenta, to će dočekati ovaj zadnji saziv, vrijeme ovog saziva je započelo, ovaj sljedeći će to morati završiti, pokrenuti je proces da se državama članicama ukine pravo veta i da jednostavno se preglasava. A Hrvatska koja ima 0,4% stanovništva, 0,8% ekonomije, koja ima 1,5% maksimum predstavničke moći, bez tog veta će biti preglasana. Znači, trajno ćemo izgubiti mogućnost da donosimo zakon. Francuzi mnogo toga i rušili, ja sam osobno imao priliku, bio je taj zakon o obnovi prirode, zgodnog naziva, zanimljivog, marketinškog, ali zapravo se radi o devastaciji poljoprivrede diljem Unije. Imao sam priliku, pošto sam bio onaj rizičas na vagi, da dokinem, da prođe takav zakon. Jako je važno naglasiti da sredstva koja dolaze iz Europske unije, to je najlakše objasniti ovako. Da, date mi 1000 eura, ja vam dam 1200, ali uz moje uvjete. Dakle, taj novac je naš, ali je vraćen nazad kroz te fondove, na način da se provode njihove politike. Treba sve iskoristiti, povući, međutim, ono što smo mi radili je često jako loše. Evo, obišli smo Hrvatsku, mnogo je loših projekata gdje je novac otišao za komunalno projekte, infrastrukturu, od kojih neće biti ništa, ili koji će samo biti teret gradu uopće. To je zato što smo zemlja puna korupcije. Probali smo mi, zašto ne? Milijun puta smo se žalili Briselu, održali smo brojne sastanke sa europskim komesarima, nadležnim tijelima, njih to jednostavno ne zanima, oni se vraćaju na nacionalnu razinu, znači kad joj te tuži, kad joj te sudi. Ovaj EPPO, njemu još dajemo šansu, od 400 i nekih 30 prijava, 10% mogu slobodno reći je došlo od naših ureda. Prema tome, kad god bi nam se građani obratili, mi smo to prijavili, zašto ne da se dokumentira, možda na koncu konca se nešto i pokrene. Ono oko Tolušića je pokrenuto zbog naše inicijative i istraživanja, pratili smo ga mi godinama, još iz Sabora. Dakle, suverenizam, antikorupcija i očuvanje hrvatske državnosti. To je ono za što smo se uvijek zalagali, to je ono za što ćemo se uvijek zalagati. I rekao bih za kraj nešto još o razvoju. Hrvatska i sve druge zemlje članice Unije moraju se jednoliko razvijati. To se ne događa. I ako će nastaviti tako da se ne razvijaju, jednoliko Unija će puknuti. Dakle, ne mogu stotine tisuća naših radnika otići u Švedsku, Njemačku, Irsku. A koliko je Iraca došlo ovdje? 10? 100? Koliko je Njemaca došlo ovdje raditi? Njemci su kod nas kupili, Austrijanci, ne znam, banke, Italijani, banke, sve smo im dali. Ne samo mi, slično Bugarska, slično Rumunjska. Zvali su me rumunjski parlament, vozim se Rumunjskom, ogromna polja, beskrajna, ali kaže to ništa nije naše, su sve Nizozemci uzeli. Dakle, ako se ne budu zemlje članice jednako razvijele, da mi imamo jedan pravi razvoj, šta smo mi to kupili, molim vas, lijepo po Europi? Jesmo u Njemačku kupili neku banku,
u Češkoj tvornici, jer smo u Španjolskoj hotelu, nismo. Ekonomski, na tom zajedničkom tržištu, mi smo gubitnici, oni su dobitnici. Kako je Angela Merkel nekada danas Scholz objašnjavala njemačkom narodu, da evo mi gubimo 200 milijardi eura. 200 milijardi eura gubimo godišnje na fondove. Plenković se hvali, mi dobivamo na fondovima, a oni gube. Kako oni objašnjavaju to svom narodu? Je, mi jesmo izgubili na fondovima, ali smo dobili 10-20 puta više na zajedničkom tržištu, jer su naše tvornice, banke, hoteli, posvuda po cijeloj Europi. Hrvatska je na tom tržištu gubiti. To vam nikada neće reći. To jedino mi govorimo. I kad god bi bila neka odredba o zajedničkom tržištu gdje bi Hrvatska bila još veći gubitnik, mi smo to zaustavili. Evo, to je jedan sukus programa u tri točke. Dakle, suverenizam, antikorupcija i razvoj. Hvala. Govorit ću o iluzijama koje se šire o dobrom ekonomskom stanju i standardu, životnom standardu u Hrvatskoj. Odmah da kažem, Hrvatska ima sada ulogu, kada gledamo Europsku uniju, igra ulogu Kosova u bivšoj Jugoslaviji. Danas je Hrvatska Kosovo Europske unije. Zašto? Jedna je, ona je zakucana na pretposljednje mjesto po ukupnom ekonomskom razvoju, to je točna statistika, od toga se ne može pobjeći. S druge strane, Hrvatska umjesto da je donato drugim zemljama, da se digla poput Mađarske, Poljske ili Češke, da bude donat, ona je postala prosjakinja Europske unije, a Plenković se hvali o povlačenju europskih fondova, da je to najveće dostignuće njegove vlade. Za što oni koriste te fondove? Kao prvo, javnost ne zna. Da bi Hrvatska dobila 1 euro iz EU fondova, ona najprije mora uplatiti pola eura. A da ne govorimo svemu ovome što je Sinčić govorio, koliko su već uzeli, preuzimajući naše gospodarstvo, poduzeća, banke, telekom operatere i tako dalje. Treće, ti europski fondovi su postali u stvari politički mehanizam za održavanje na vlasti poslušnih struktura u manje razvijenim zemljama. Te strukture, uključujući i našu, razvile su čitavu kapilarnu korupciju. Najprije dobivaju te EU fondove kroz razne poticaje, oni koji su članovi vladajuće stranke i sve ostalo što znamo sa nizom krpom afera koji slijede. Ono što se stalno govori, svaki dan kao papige ponavljaju, standard životni naših građana raste. Mi smo kao na 75% životnog standarda prosjeka Europske unije. Ma dajte, molim vas, čemu pričate? Oni očito govore po BDP-u po glavi stanovnika. I tu su u pravu. Zašto? Pa zato što se milijun ljudi iselilo 1990. godine. Onda kad bruto domaći proizvod podijelite umjesto sa 4, sada skoro sa 5 milijuna, sa 4 milijuna, onda dobijete da imamo rast. A izgubili smo milijun ljudi. Samo je 2023. godine iz Hrvatske uselilo oko 46.000 ljudi. Jedan Karlovac ljudi iselio se. Uselilo se prošle te godine 57.000 ljudi iz inozemstva. Znači, radi se o zamjeni stanovništva. Mi gubimo najvažniji, kako se to kaže, doduše nije adekvatna riječ, najvažniji dio kapitala, to su ljudi, živi ljudi. Ništa se ne može navesti da, kao uspjeh da poništi iseljavanje naših ljudi. Znači, na sceni je zamjena stanovništva. Gospodarstvo se i dalje deindustrializira i još o inflaciji da kažem. Vidite stalno da je Hrvatska druga najgora po stopi inflacije. Govorili smo stalno proteklih godina da će ova inflacija u Hrvatskoj biti žilava, da će ona biti viša među najvišima u eurozoni i jeste. I kako onda ljudi žive, kako da spoje kraj sa krajem i što se još govori? Da su realne plaće rasle, to je u stvari najveća laž. To se u ekonomskoj teoriji naziva novčana iluzija. Samo u dvije rečenice da kažem. Radnici iz mjeseca u mjesec, svaki par mjeseci im raste plaća i oni kad vide na račune, oni imaju osjećaj da su stvarno bogati. Međutim, za to vrijeme inflacija raste brže i više. I prema tome ona jede, da tako kažem, ždere rast plaća. I nikad ne može rast plaća stići rast inflacije. Znači, istina je sasvim drugačija, realni standard hrvatskih građana opada i to je živa istina. Mi iz Prava i pravde, znači, a i Kolakušić i Sinčić koji su sve do sada zastupali Hrvatskoj Europskoj uniji, pa zato su stalno na tapeti ovdašnjih režimskih medija,
zbog toga što su govorili istinu, otvarali prave teme, zato što nisu bili dio glasačke mašine. Nećemo biti sada, ni sada to. Ovo ostalo što bude otišlo tamo, to će se i dalje boriti, izučavati, to će i dalje biti Nutella ista kao u Hrvatskoj, deteržent, pa kad utvrde da nije, što će biti poslije? Ne se promijeniti kvaliteta Nutella i ovdje dalje. Znači, ako ljudi želite suverenost, bitku, borbu za naše ljude, za Hrvatsku, koja je izgubila ključne elemente državnosti, onda podržite našu listu, listu broj 17, Pravo i pravo. Da će doći do promjene. Sada mnogi građani kažu, mene politika ne zanima. Ne postoji čovjek na planeti Zemlji, ni u Hrvatskoj, nigdje, kojeg se ne dotiče politika od njegovog rođenja do njegove smrti. Koja su vaša prava u bolnici kad se rodite, koja su vaša prava prilikom upisa vrtića, kolika će vam biti mirovina. Ljudi kažu, ha, ako bude boljih privrednika, bit će bolje gospodarstvo. To je sve netočno. Politika određuje kakvo će biti gospodarstvo. Politika određuje koja će biti cijena mlijeka. A kako politika određuje cijenu? Kažu ljudi, pa mlijeko je toliko i toliko predano, uvozimo. Pa da, ali je politika odredila da se stočni fond u Republici Hrvatskoj smanji za više od 50%. I ako imate neusporedivo manje krava, pa normalno da je cijena mlijeka ide gore, već od samog proizvođača, pa trgovina, pa nadalje. Svaki izlaskom na izbore, svaki građanin Republike Hrvatske odlučuje o svojoj sudbini i o sudbini svoje djece, svojih unuka i budućim pokoljenjima. To mora znati svatko. Onaj ko kaže, mene politika ne zanima, to je neodgovorna osoba. U staroj grčkoj Atini zvali su ih na jedan poseban način. Idiotes. Znači, to su ljudi koji žive sami za sebe. Znači, oni nisu korisni društvu. I oni su društvu nepotrebni. Slijedom toga, pamet u glavu, dragi građani, izađite na izbore, birajte one koje mislite da će učiniti nešto za vaše život. Odlučuju samo oni koji dobiju dovoljno da njihov glas vrati. Ove izbore smo prošli kao što smo prošli, ali postoje sljedeće prilike, a prva prilika je već za 7 dana. Ako želimo glas razuma i normalnih ljudi, nemate puno izbora. Ja mislim da svi ovdje koji ste svjesni, znate da je to tako. Hvala. Bože, Next Generation EU program. Mi smo dobili 10 milijardi eura iz europskih fondova. Ne, to nisu europski fondovi. Europski fondovi su ono prije toga. Ono prije toga. Ovo je skroz drugi kolosek. To je dug. Cijela Europa se zadužila 750 milijardi eura i još će se u budućnosti da bi mogla onda podijeliti zemljama članicama taj novac iz Next Generation EU-a i onda čitate o njihovim dokumentima. Zato što moramo vraćati ovaj dug na ovom kolosijeku, bit će manje novca iz onih fondova prije, iz onih klasičnih europskih fondova. To Plenković neće reći da to zapravo nisu fondovi nego euro zaduženje koje će pojesti one klasične europske fondove. Dakle, novca iz fondova bit će sve manje. Hrvatsku, kao i svaku drugu zemlju, mogu spasiti samo dvije stvari. A to je proizvodnja i obrazovanje. A da bi došli do toga, naravno, treba pravosuđe i politički sustav. Prema tome, glasajmo prema savjesti i zdravom razumu. Hvala.